ovaj sve spustiti klikerima, to je sa crtežima, kao što sam vam uračala. Ovo je obična sveska koja je na magnet. I na prvoj strani imamo stikere, kao razne citate. I tu imamo razne stikere, to je prva strana, bilje živa sa svake strane. Ovdje imamo ovu stranu na kome su autići i kartica, to je ujedno i treća strana. Ovdje imamo macu ili nešto ozbiljno. Najviše ovim stikerima se sviđa ovaj očić. Ovdje imamo ovu prezlatku djevojčicu i kao što znate ne možemo bojim, pa da to po stikera bi dobro. A jedan od dražih stikera su mi konjača iz Jesosmi, konjača iz Jesosmi, jedno omiljeni i crtanić. Ovdje imamo jednu kokošku, imamo korpicu, vratno da nam se nese slatkiše. I ovdje imamo već jaja, dole je jedan ananas koji pije sok od kokosa. Ovdje imamo razne satove. I ujedno ovdje je sad nacrtano 3 sata, a na pravom satu zaista je 3 sata, tako da ogromna slučajnost. Imamo ovdje jednu pečurkicu i razne vrste loptica. Ovdje imamo barnja poloboljen, jednu kućicu. Ovdje su razne citate, ovdje imamo pepeljugu. Imamo Olafa, malu sirenu, Doru, Mickey Mouse-a koji nije baš dobro, za kokosu. Ovdje imamo jedna klika i treba sam tu dodati još haljinu i ona se nalazi kao jedan jastup u obliku srca i na jastupu je ona, to sam mogla objasniti. Ovo je 20 za stranu, to je 30. Ovdje imamo jednu kugu djevojčicu. Ova je djevojčica koja je krenula na venčanje, a njena haljinica je zlatica ruža. Ne znam kako još nisu trebali, zato što imamo dano pravo. Ovdje imamo razne citate, vidješke. Ovdje imamo od prosti pokreta kako se napravila predivne crtiće. Ovdje su radni talasi, kako to da nazvane. Imamo tu brodić. Ne znam što vozi kada je sigur dole. Ovdje imamo koniku crtiće. Ovdje imamo Eiffelov toranj, ali pravo kao slovo A. Imamo tu i pravo slovo A. I ovdje imamo ptičice. Evo ovdje je Eiffelov toranj. Imamo ovdje zalazak sunca sa milijardom ptičića. Ovdje imamo jednu cvjetić i pošto mi je nekako bio sam ružan, odlučila sam da dodam neku trakicu, kao što na trakicu ove djevojčice, koju sam ovdje kao što vidite skiciramo. Tu mafinju ovdje treba biti krišica limuna ili pomoranđe. Ovdje su razni citati. Ovdje je telefon, Mišo telefon. Imamo ovdje jednu djevojčicu koja drži nekoga, vjerojatno ovog telefončiću. Imamo tu razlog, tu imamo snješka i laticu, to je jedan list, ovo je zimzeleni. Imamo ovdje buket cvijeća, imamo tu još malo cvjetića, imamo tu kao zvezde i ovu devojku koja je na mesecu. Imamo ovdje jednu kravicu i jednog tigromačka. Imamo ovdje jednu robota koja je djevojčica, a iz prošlog videa gdje sam pokazila stiker bio je dječkić, tako da vratno ona drži to dječkića. Ovdje imamo oblike, jedno srce, drugo srce. Imamo kao ovu kosu koja je stvari kvadrat, kocka, trougao, trougao. Imamo razne oblike. Ovdje imamo kapicu koja je irvas i kao što je znate ovdje iz prošlih videa. Ovdje imamo kao neku kuglu, veliku kuglu, a unutra je u stvari mala kugla. Na toj kugli, kako to da? Uglavnom ovo je kugla koja je mala kugla, u toj maloj kugli je irvas, u irvasu je sneško, kako to da objasnim.
imamo tu jednu ruku, imamo tu nesko polje koje drže u dizalicu, imamo tu dva nesko solice, imamo tu jednu kišobran, to je suzman, imamo tu sunašca, imamo ovdje rijeku. Ostao još 13 strana, inače imam još sve sa stikerom, ovdje je na dobrošu sunce bot. Imamo tu dekoracije za jelku, ovdje kao neki prozor i tu je planina. Imamo tu macu i još jednu kravu. Imamo tu drveće i jednu sovu. Imamo tu krugove i Coca-Cola i to je tu. I ovo je kraj, imamo još strana, ali za to je strana tako tijekom. To nije dobro. U daljnjim videima, ako vas se svi dobro, lajkujte ga, zaprite.